Country da u prvim danima 2015. godine pusta. Tek nekolicina klubskih operativaca dežura kako bi sedmoj sili mogla prenijeti najnovije vijesti oko najiščekivanijeg i zasigurno najskupljeg transfera u Rijekinoj povijesti, onog Andreja Kramarića. Iako su ga portali već nekoliko puta preselili prema engleskom premijerligašu Chelsea, promjena dresa još će neko vrijeme sačekati. Pregovori su u tijeku. Situacija je takva da klub želi maksimalno zadovoljiti sve strane u transferu, potencijalnom transferu, i ako se to ne dogodi, jednostavno nema razloga za bilo kakve ishitrene odluke ili bilo kakvu žurbu. Kad je žurba u pitanju, nje nema ni kod odlaska Marina Leovca. Ukrajinski Dnipro spominje se kao najizglednija destinacija za reprezentativnog beka. Situacija je takva da se pregovara u klubu u takvoj situaciji da ne mora prodavati igrače, no naravno ako je ponuda takva koja će vas oboriti s nogu, onda se igraču neće predstavljati problemi, ali kažem, za sada su pregovori i dalje u tijeku. I dok je rubrika odlazaka još uvijek prazna, ona s dolascima dobila i jedno ime. Prvi igrač koji je potpisao za Rijeku u ovom prelaznom roku je 18-godišnji Josip Mišić, stiže iz Osijeka, jedan vrlo talentiran igrač, mladi reprezentativac, i nadamo se da će u Rijeci pokazati svoj za sada veliki potencijal. Pa on je vezni igrač koji onako igra malo bliže protivničkom golu i za sada u dresu Osijeka je pokazao da se radi o jednom zanimljivom igraču i pooštriće konkurenciju u riječkom veznom redu. Igrači Rijeke još su uvijek na zasluženom odmoru koji završava u srijedu, kada je zakazano okupljanje i početak priprema. Prva natjecateljska utakmica u novoj godini bit će jadranski derbi na Kantridi 7. veljače.